I sve u redu, sve u redu, ne vidi se požari, nautički turizam šljaka, ovaj kupalački, što se ljudi kupaju, hotelski, isto šljaka, da vidimo apartmani, ok, sve u redu, pozdrav svima koji rade u turizmu, u prvoj, drugoj i trećoj smjeni, znači pozdrav veliki svima od John Volana sa najljepših prozora u Puli. Yeah. Prozor s kojeg se pruža pogled od svjetionika Porera, Donje Kamenjaka, Gornje Kamenjaka, Monte Copa, Verudele, Kanjona, Svete Stjene, Briona, Ambrele, sve živo, rodilišta, brodogradilišta, Andrije, Galižane, Vodnjana, Učke itd. Ja veliki pozdrav sa najljepšeg prozora od John Volana. A ujedno da vam pokažem i najljepši balkon u Puli. Ali nemojte misliti da kod nas danas nije radno. Vidite kako je radno. Puli je radno. Radi se. Thank you for watching, just a John Volan, Da, predivno se vidi Porer, onda Fenoviga, Plić Albanež, Donji Kamenjak, cijeli Gornji Kamenjak, Cres. Ne vidim nigdje da se nešto dimi, znači požara nema. Vrijeme je predivno. Čuju se samo curci i neke ptice. Nema, dobila je malo po tamburine, šteta, i u travu, to sve moramo očistiti, jer krov je koji glava, kad je mozak probušen, onda je pizdarija, a vidite da sam mokar, da se cijedim, vani je opet 40 stupnjeva ili 41 na suncu, hladu je 30 naravno. Može biti cijelo vrijeme hlad. Predivno izgleda. Snimit ću vam drugi put jedan video kako ljudi skaču s malih galebovih stijena. Baš se vidi kako skaču i sad vidi sa ovih. Sve se vidi. I kam stoja i valovine. Thank you for watching. Just a John Volan. Lijepo. Ljudi, hvala vam na gledanju. To bi bilo to za sada. Veliki pozdrav od John Volana i Grete Green. Tu smo, uvijek smo tu.